Uvijek si mi ista, traguješ bezbroj boja, plemenita, čista, domovina moja. I kad mraz te stisne, vrela krv nek kola, ljubim tvoje kiše, ljubim te do bola. Poštovani, pod pokroviteljstvom grada Zagreba počinjemo sa svečanom proslavom 29. obljetnice prve postrojbe protuzračne obrane grada Zagreba iz sastava naoružanih odreda Narodne zaštite iz 1991. godine. Dame i gospodo, himna Republike Hrvatske. Pozdrav! Hrvatski branitelji, hrvatski vojni invalidi, poštovani predstavnici gradonačelnika grada Zagreba, poštovani predstavnici Ministarstva hrvatskih branitelja, poštovani predstavnici Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, poštovani predstavnici braniteljskih udruga, poštovani predstavnici Udruge veterana 145. brigade Hrvatske vojske, poštovani predstavnici državnih vlasti, poštovani predstavnici Vijeća gradske četvrti Gornje Dubrave, poštovani predstavnici Foruma branitelja Domovinski zbor, poštovani predstavnici mjesnih odbora Dankovec i Čučerje, poštovani predstavnici političkih stranaka, poštovani predstavnici crkve, poštovani predstavnici DVD-a Dankovec i Čučerje, te pripadnici prve postrojbe protuzračne obrane grada Zagreba, poštovani časnici, dočasnici i vojnici, poštovani sugrađani. U ime organizatora sve vas najsrdačnije pozdravljam. Odgodimo na trenutak riječi i sjetimo se svih poginulih, nestalih i umrlih hrvatskih branitelja koji su svoje živote položili na oltar domovine u obrani jedine nam Hrvatske. Molimo vas da minutom ponosne tišine odamo dužnu počast. Dajem riječ zapovjedniku prve postrojbe protuzračne obrane grada Zagreba iz 1991. godine, gospodinu Mladenu Šlezaku. Poštovani prijatelji, gosti, suborci, zahvaljujem vam svima što ste došli na današnji dan. Na današnji dan, 13.8. kad je i osnovana ova prva postrojba protuzračne obrane iz redova naoružanih odreda Narodne zaštite. Bili smo stacionirani ovdje iznad nas na brdu Svete Barbare. To je jedna stara austrougarska kota koja je omogućila cijeli pregled grada Zagreba gdje smo mogli djelovati sa našim sredstvima za obranu grada Zagreba. Zato mi je neobično drago da je pokrovitelj ove godine grad Zagreb, gradonačelnik, i da za izaslanika imamo gospodina brigadira Miodraga Demu, koji je i naš suborac na kraju. Pa dozvolite da u par riječi kažem povijest te naše postrojbe. Postrojba protuzračne obrane PZO grada Zagreba nastala je 13. kolovoza 1991. godine kao jedan od specijaliziranih postrojbi pri kriznom stožeru općine Dubrava
i pri narodnoj zaštiti općine Dubrava i kao izraz naoružanog odreda narodne zaštite i sastavljena je od naoružanih dragovoljaca pripadnika iz redova trojki i naoružanih dragovoljica pripadnika iz redova narodne zaštite na teritoriju općine Dubrava Zagreb. Smještena sa svojim sredstvima na teritoriju mjesne zajednice Dankovec, kao što sam rekao, na koti Sveta Barbara, s primarnim zadatkom obrane grada Zagreba i njegovog stanovništva od nasrtaja agresorske avijacije na grad Zagreb s istoka. Drugi neposredni zadaci obrane bili su obrana vojne bolnice, rezervara pitke vode u Oporovcu, kao i vanjski prsten obrane zapovjedništva prve ZNG brigade Tigrovi 3. vojne žune stacioniranog na tadašnjem Pionirskom gradu. PZO postrojba je bila vojnički ustrojena u jednom trenutku kao voda, u drugom trenutku kao satnija, sa svojim zapovjednim izvršnim kadrom, sa sredstvima za protuzračnu obranu, to jest topovima 40 mm tipa Bofors, topovima 20x3 mm tipa Crvena zastava, protuzračnom strojnicom 12,7 mm tipa Browning, raketama tipa Strela M2, kao i prerađenim samohodnim tektovskim radarom dometa 50 km, te sredstvima veze, sredstvima za motrenje i osiguranje položaja na koti Sveta Barbara iznad Dankovca i Čučelja, gdje smo bili. U potpunosti provodeći zapovjedi ministra obrane Gojka Šuška od 5. listopada 1991. godine, točka 2, da odredi narodne zaštite imaju zadaću obrane i zaštitu područja za koje su ustrojeni po teritorijalnom načelu i vezano uz istu zapovjed, točka 3, logističku podršku imali smo u naoružanju i prehrani od prve ZNG brigade Tigrovi 3. vojne žune stacionirane na Pionirskom gradu. Postrojba je koordinirala obranu istoka grada od Save do Sljemena, te s ostalim PZO postrojbama, PZO satnija 50. Zagrebačke pukovnije i PZO satnija prve ZNG brigade Tigrove iz Pionirskog grada branila i obranila zagrebačko nebo i sve njegove stanovnike. Prva PZO postrojba Narodne zaštite grada Zagreba postojala je do 20. prosinca 1991. godine odlaskom dijela njezinih pripadnika u druge postrojbe Hrvatske vojske, 145. brigada HV-a, jedan dio u HOS i 50. Zagrebačku pukovniju, sa osobnim i pješačkim naoružanjem, a sredstva za protuzračnu obranu također su podijeljena između njih postrojbi. Prema traženju Stožera Narodne zaštite Dubrava, neki su ostali do samog kraja pripadnici Narodne zaštite. Evo, drago mi je još jedanput da grad Zagreb je taj koji je prepoznao svoju postrojbu. Drago mi je da je i s nama general Lucić koji je bio sudionik tog vremena i, kao što sam i rekao, sa Pionirskog grada i omogućio nam je i naoružanje i prehranu. Drago mi je što su nam konačno došli naši zapovjednici, plavci naši iz 91. krila ili baze, kako smo to nekad zvali, gdje i mi koji smo pripadnici protuzračne obrane, makar to sada nije više ratno zrakoplovstvo i protuzračna obrana, ali nekad je to bilo. Nekad smo bili zajedno i ponosni smo da jesmo. Hvala lijepo na pozivu. A kako ne bi čovjek se odazvao i kako ne bi grad Zagreb bio pokrovitelj svojim postrojbama koje su prve stale u obranu domovine. I grad Zagreb je prvi stao u obranu domovine i neka je. To je njega dužnost, je to Hrvatska i Hrvatska metropola i Hrvatsko središte. Posebice za pozdravljanje zapovjednika Hrvatskog ratnog zrakoplovstva i postrojbe koja je prva branila nebo iznad Zagreba. Postrojbi bio ovdje i našega prijatelja Radanovića, predsjednika udruge dragovoljaca iz Dubrave, sve predstavnike i
preko mjesnih odbora koji već jesu, gradski četvrti koji već jesu i koji obnašaju ovdje nekakvu vlast. Sve vam to govorim u ime gradonačelnika grada Zagreba kojega ispričavam ovaj put, on kaže dajmo, odite i dečkima, dečki znaju da sam ja uvijek s njima. To je tako, tako će biti uvijek. Ja vam čestitam vašu 29. obljetnicu i bit ćemo i pokrovitelji 30. obljetnice i nadam se generale, nama se bliži jedna velika naša obljetnica, 30 godina našeg Rakitija. Ja mislim da ćemo i to i ove dečke zvati, oni su vrijedni, jer oni su čuvali naše dečke tu na Pionircu od ovih koji su htjeli iz zraka napasti. Prema tome, nadam se da se vidimo, ako Bog da, u 10. mjesecu u Rakitiju, tamo gdje pripadamo, i posebno prozvao i brigadiru Rašći, jednom od zapovjednika u prvoj brigadi. Znači, okupili ste dobre momke danas tu i neka ste. Posebno još pozdrav samo ovim lijepim vatrogaskinjama i vatrogascima iz ovoga mjesta. Živjeli i vidimo se iduću godinu. Hvala lijepa. Poštovane dame i gospodo, počašćen sam pozdraviti vas ispred potpredsjednika Vlade Republike Hrvatske, gospodina Tome Medveda i ministra hrvatskih branitelja. Pozdravljam sve prisutne delegacije koje su ovdje, prvenstveno delegaciju grada Zagreba koja je i pokrovitelj ovoga događanja, sve djelatne pripadnike Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, protuzračne obrane, sve predstavnike udruga, lokalne političke čelnike i sve ljude dobre volje. A posebno pozdravljam ovdje prisutne pripadnike prvog PZO voda grada Zagreba koji je organiziran u kolovozu 1991. godine. Čestitam pripadnicima ove postrojbe, njihovu godišnjicu utemeljenja. Želim svim članovima da požive još dugo, organiziraju ovakva događanja i zahvaljujem se svim prisutnim koji su se danas ovdje okupili. Hvala. Hvala lijepa. Možda još samo jedna kratka rečenica. Dakle, jedan je poginuli iz naše postrojbe koji je bio s nama ovdje i nakon završetka naše postrojbe otišao je u 145. brigadu, a poslije u 148. i nažalost na Dubrovačkom području je poginuo Slavko Lončarić. To govorim iz tog razloga i naravno i preminulim našim članovima, Ivici Šprajičeku i Vladi Điviću. To govorim iz tog razloga što je grad Zagreb pokazao da razumije hrvatske branitelje i po redovnom postupku zamolili smo da nam se dozvoli ime ulice hrvatskog branitelja našeg Slavka Lončarića i dobili smo tu ulicu. Kao i ovaj trg koji je trg prve postrojbe protuzračne obrane i za to je dobivena dozvola. Hvala Zagrebu za to razumijevanje. Dajem ti srce, zemlja moja, i bit ću s tobom.